ovotjednoj Kulturami posvećenoj velikom Williamu Shakespeareu donosimo vam događaje koji su obilježili 400. godišnjicu njegove smrti. Stipendist Ministarstva kulture Republike Indije, Arka Mukopate, interpretirao Hamleta na svoj način, a inspiraciju pronašao u tekstovima Borisa Pasternaka, Heinera Mullera, Jana Kota i drugih. Udruga New Right Theatre organizirala čitanje Shakespeareovih soneta te privukla mnogobrojne ljubitelje opusa ovog velikana književnosti. Hamlet kakvog do sada niste vidjeli. To je najbolji opis performansa koji je u Etnografskom muzeju izveo mladi indijski umjetnik Arka Mukopate. Arka je stipendist Ministarstva kulture Indije, a u Zagrebu boravi kao gost Indijskog kulturnog centra. Indijski kulturni centar je općenito zainteresiran za dovođenje kulturnih događanja, umjetnika, izložbi, predstava, koncerata i svega druga u Hrvatsku u cilju promocije indijske kulture. A Etnografski muzej je naš dugogodišnji partner, već smo kod njih imali nekoliko izložaba koje su vezane uz Indiju i nekoliko radionica, tako da je ovo bilo vrlo smisleno i očekivano da će nam Etnografski muzej izaći u susret i da će podržati naš prijedlog da umjetnik nastupi upravo ovdje u ovome prostoru. Iako je na prvu možda teško povjerovati, Shakespeare je itekako povezan s Indijom i indijskom kulturom. Toga je svjestan i Arka, pa iz tog razloga vrlo rado izvodi i režira djela vezana uz Shakespearea. Shakespeare in general is something I'm obsessed with. I mean, in India, of course, we have a very interesting relationship with Shakespeare. It's a sort of a love-hate thing because, of course, the whole colonial burden, etc., etc. But Indian theatre, modern Indian theatre, and you could say in some ways the awakening of, the contemporary Indian social consciousness, etc. Shakespeare is connected with that. Osim engleskog velikana, Arku inspiriraju i umjetnici poput Borisa Pasternaka, Heinera Millera, Jana Kota i drugih. A cijeli performans bazira se na indijskoj tradiciji pjevanja, plesa i glume. Primarily I work with the folk and ritual traditions from Bengal, which is the state that I'm from, and also Kerala, which is in the extreme southwest of India. So the spirit of the work that I'm doing in terms of trying to return to roots, to our roots, not only as performers, but as human beings, you could say. I was A Hamleta je Arka izabrao upravo zbog kompleksnosti lika, ali i osobnog doživljaja koji kroz njega ostvaruje. So each one of us I think has like a personal archetype or a personal myth that we are searching for. Yeah, not only the in terms of psychology Jung talks about the archetypes, our own archetypes. The fundamental archetypes, the warrior, the shaman, etc., but even in terms of like the heroes of legend, etc. So Hamlet is an archetype like that, and somehow over time I've sought my own sense of existence through Hamlet. Iako posjetitelja nije bilo mnogo, neuobičajena scena i nevjerojatna energija tokom performansa zaista nikoga nije ostavila ravnodušnim. Predivno. Što vam se najviše svidjelo? Pa reći ću jedan od najboljih Hamleta u mom životu. Kako to? Imate nešto možda za prokomentirati? Što vam je bilo posebno dobro? Prije svega energiju koju je umjetnik emanirao. To je poruka. Potresen sam. Evo, to je. Zašto? Pa, ne znam, moram malo srediti impresije. Pa zato što je potresno. Da, ne znam. Moram razmisliti, ali baš me pomaklo me. Jako. Indijsko kazalište, isto kao i kultura, bitno se razlikuje od zapadnjačkog u elementima onoga što umjetnik prenosi i načinu na koji želi utjecati na publiku. Ono što Arka svojim Hamletom želi prenijeti jest osjećaj usamljenosti za koji vjeruje da ga svi poznajemo. That defines this whole premise of the bhavas, the sensations that you work with. So what the performer kind of embodies, it is not character representation in the Western sense, it's more an embodiment of inner feeling, inner emotion. And
like two musical instruments, it evokes a sympathetic response from the spectator, from the witness, which is the rasas. Ovakva neobična izvedba rijetko se ima prilike vidjeti u našem gradu. A ono što je sigurno jest da je Arka svojom glumom na vrlo specifičan način odao počast jednom od najvećih književnika svih vremena. Then of thy beauty do I question make, that thou among the wastes of time must go. Cijeli svijet je pozornica, a muškarci i žene tek glumci. Imaju svoje izlaske i ulaske. Jedna je od najpoznatijih rečenica Williama Shakespearea, čiju 400. godišnjicu smrti obilježavamo ove godine. U sklopu projekta Shakespeare Lives održano je čitanje Shakespeareovih soneta u kafeu u dvorištu, koje je poslužilo kao pozornica na kojoj su poznati glumci, ali i amateri, zaljubljenici u Shakespeareov opus, čitali neke od njegovih soneta. Jedan od glumaca koji je čitao sonete bio je i glumac Marko Cindrić, na čije je glumačko obrazovanje Shakespeare imao veliki utjecaj. Jako puno zapravo. Na Oxfordu, čovjek koji je bio ravnatelj Oxforda, u to vrijeme mislim da je dan danas, George Peck, je u principu radio sa svim velikanima koje mi možda kao ono u Hrvatskoj poznajemo, kao šekspirijanski glumce, Diana McKellena, Patricka Stewarta i ovih svih njihovih faca. Tako da jako puno smo zapravo u principu na tome radili. Počeli smo sa sonetima koje večeras evo izvodimo i ne znam, radio sam 3-4 ono baš komada od Love's Labor's Lost, Midsummer Night's Dream, Romeo i Julije i ne znam ono desetine monologa, ne? Shakespearea uspoređuje s našim Krležom i smatra kako će oni i njihova djela nadživjeti sve nas zato što su bezvremenska. Pa ja mislim da njegove priče rezoniraju, stvarno rezoniraju, jer nekako on se bavio tom tematikom koje nas čini ljudima. I mislim, sam dokaz je to da i danas umjetnici kao Ralph Fiennes snimaju adaptacije njegovih dijela. Iza ovog događaja stoji kazališna udruga New Right Theatre, čiji je cilj bio dati platformu na kojoj se ljudi mogu izraziti i pokazati svoju ljubav prema Shakespeareu. Na kraju... Trenutno radi na originalnoj predstavi, a uz to nastoji pomagati mladim piscima i umjetnicima. Kao udruga postojimo 2010. i radili smo 3 kazališna festivala za redom u Teatru ITD u SC-u, ali onda smo imali dugu pauzu, pa zapravo nismo postavljali nove predstave ni nove tekstove naših dramatičara što smo tada običavali raditi. Pa su se možda zaželjeli nečeg novog od New Righta, iako mi nismo baš nešto sad nekakvo ime, ali smo bili platforma mladim piscima da jednostavno dođu ako imaju tekst, ako ga ne mogu postaviti u kazalištu u Hrvatskoj, nemaju sredstva, nemaju producenta, da nam se jave, često smo imali pozivne natječaje i pozivali ljude da nam pišu i da nam donose svoje tekstove, tako da možda su se zaželjeli nečega s naše strane. Nedugo nakon što su glumci stali na pozornicu, prostor kafea u dvorištu ispunio se do zadnjeg mjesta. Iako organizatori nisu očekivali ovakav odaziv publike, bili su više nego oduševljeni, kao i sami posjetitelji. Pa svidjelo mi se, pogotovo zato što je bilo na engleskom jeziku, što nisam očekivao. Svidjelo mi se što su došli izvorni govornici i neki naši ovdje poznati glumci. Sve u svemu, drago mi je da je ovo lijepo obilježeno kod nas kao 400. godišnjica Shakespeareove smrti i stvarno sam uživao. Pa evo, stvarno lijepo i zanimljivo da se ovako jednoj cool, neformalnoj atmosferi okupe i reditelji, ambasadori, i glumci, i studenti. Baš je bila dobra atmosfera. Posjetitelji, glumci i organizatori slažu se u jednom. Shakespeareov rad je bezvremen, uvijek svjež i suvremen. Ne bismo bili ovdje i zapravo ne bi se događalo toliko mnogo događaja ove godine da on nije i dalje značajan, da nije ostavio toliki utjecaj na tolike mnoge dramatičare i pjesnike. I da nam nije ostavio toliko, ne znam, novih riječi, da nije toliko bogati engleski jezik i druge jezike, naravno, na koje se prevodio. Da nije toliko zapravo
izvrnuo na glavu konvencije i posve ono, modernizirao u ono doba sve što su ljudi dotad znali o drami, i, a tako i o poeziji. Sve teme o kojima on piše su povezane univerzalno zapravo sa stalnim nekim problemima koji vežu i nas smrtnike koji živimo i danas u moderno doba. Sve isto zapravo. Tako da mislim da zato. Pa zato što su teme kojima se bavi vječne. Teme vezane za čovjeka i njegovu sudbinu na ovom svijetu. Čitanje soneta u dobrom društvu samo je jedan od načina na koje je obilježena 400. godišnjica smrti ovog velikog književnika. A čini nam se da bi je i on sam tako obilježio, uz dobro društvo i poeziju. U nastavku slijedi. Baletni rock spektakl Radio i Juliet prikazao Shakespeareove Romea i Juliju u drugčijem svjetlu i dokazao kako su balet, Shakespeare i rock glazba savršeni spoj. U sklopu manifestacije Noći knjige, knjižnica Ante Kovačića ugostila Miru Gavrana, Adama Končića i Oridano Gypsy Jazz Band, a Srednja škola Bana Josipa Jelačića obilježila 400. obljetnicu smrti Shakespearea i Cervantesa te 100. godišnjicu prvog objavljivanja priča iz davnina Ivane Brlić-Mažuranić. Bezvremenska ljubavna priča, ona o Romeu i Juliji, kroz stoljeća je imala mnoge verzije, no ovaj je put zaživjela u baletnom rock spektaklu naziva Radio i Juliet. Djelo jednog od najpriznatijih koreografa na svijetu, Edwarda Kluga, popraćeno glazbom omiljenog mu benda Radiohead, oživjeli su Olga Timošiva u ulozi Julije i Denis Matvijenko u ulozi Romea. Suradnja između ovih vrhunskih umjetnika dogodila se vrlo spontano, kaže Matvijenko. Kitchen, kuhnja, choreograf, dancer, like Edward Kluge, you drink a little bit wine, and I ask, maybe could you did something for me? Yes, of course, Denis, I have something for you. That's it. That was it. Yes, that's true. Sometimes it's after, no, it's actually drink, it's not so important, but just friends. About Radio and Juliet, 11 years ago, I call on Eddie. I ask, do you have something? I need something, please. He said, yes, I have. That's it. Uz Radio i Juliet, posjetitelji su mogli uživati u činu naziva Quattro, kojeg su izvodila 4 plesača, 2 balerine i 2 baletana. Iako je više djevojaka nego dječaka zainteresirano za balet, Denis naglašava kako se balet u današnje vrijeme ne bi trebao smatrati nečime čime se samo djevojke bave, a kao jedan od najuspješnijih plesača današnjice, za mlade plesače ima samo jednu poruku, treba ganjati snove. I don't know, što možno skazati takovo? Танцовщикам. Репетируйте. Ну нет, это очень банально, репетируйте. If you have a dream, this is amazing. Because 25 years ago, I think I was school, I have just dream about dance. I want to dance everything. And that's it. Spoj Radioheada, baleta i Shakespearea oduševio je i fanove Radioheada, fanove Shakespearea i fanove baleta. Svi posjetitelji smatraju kako upravo ta tri sastojka čine recept za uspješnu predstavu. Bez teksta sam, bilo bi mi strašno žao da sam ovo propustila, ovo je zaista doživljaj, spektakularni doživljaj. Inače nisam obožavatelj Radioheada, ali su mi oni približili Radiohead, mislim da ću ga odsad slušati. I taj ples, ta koreografija do savršenstva dovedena, zaista sam impresionirana, bilo bi mi jako žao da sam ovo propustila. Neka bude žao svima koji jesu. Sve je bilo tako fluidno i tako divno izvedeno da sam ostao zapaljen, zaista. Svidjela mi se zato što sam veliki fan Radioheada
i Romea i Julije i tak. A mislim, malo je prebrzo završilo, moram to priznat. Onako očekivali su svi još, a na kraju je došlo kraj. Na pitanje zašto je Šekspir i danas svjež te suvremen, dvije posjetiteljice ovako su odgovorile. A kak nije? Dečko upozna curu, curu upozna dečka, sve se raspadne, imamo predstavu, eto. Ne svidi se njezinoj mami. No, tati, obitelji. Da. Još jednom je dokazano kako ljubavna priča Romea i Julije nikada ne zastarjeva, te da može biti ispričana i interpretirana na milijun različitih načina. A čini se kako je ovaj bio iznimno uspješan. Srednja škola Ban Josip Jelačić za ovogodišnju noć knjige pripremila je bogati program i ponudila ponešto za svakoga. Predstave, pjesmu i razgovor. Gost učenika Srednje škole Ban Josip Jelačić bio je književnik Darko Milošić, koji je kroz razgovor s učenicima otkrio ponešto o svom radu, čitanju općenito, te se osvrnuo na problem školskog kurikuluma, točnije rasporede lektira. Ono što mislim da bi trebalo promijeniti, po mom mišljenju, znači ne bi trebala selektira, odnosno povijest književnosti, obrađivati kronološki, zato što onda zapravo učenicima najmanje razumljiva djela dolaze u prvom i drugom razredu i onda ih to na neki način demotivira. Znači, trebalo bi to na neki način promijeniti tako da njima zanimljive knjige budu u prvom i drugom razredu, da ih se zapravo pridobije za čitanje. A onda Shakespeare i ostalo, Dante i Biblija i šta ja znam, znači u višim razredima srednje škole. Uz razgovor s Darkom Milošićem posjetitelji su mogli uživati u kratkim uprizorenjima Shakespeareovih drama. Učenici su osuvremenili priču o danskom kraljeviću Hamletu i nasmijali publiku. Pripreme su protekle u šaljivom tonu. Učenici trećeg razreda gimnazije su odlučili uprizoriti jednu scenu iz Shakespeareovog Hamleta. Međutim, kako je to svjetski klasik i kako postoji više različitih varijanti i sve su one više manje baš klasične tragedije, odlučili smo tako napraviti jedan mali skeč, improvizaciju, šalu. Tako da je bilo puno zabave, smijeha, razno raznih dogodovština. Iako srednjoškolci Shakespeareovim dijelima prilaze sa strahopoštovanjem, čini se kako im je Hamlet legao, pa su ovo kratko uprizorenje s lakoćom izveli. Pa ne znam, išli smo polako, probu po probu i evo, sve je sjelo na svoje mjesto. Pa valjda će biti zanimljivo i smiješno i to je bitno. Dok se u srednjoj školi Ban Josip Jelačić pjevalo i glumilo, u knjižnici Ante Kovačića raspravljalo se o simbolima mržnje i filmu istog naziva, čiji su autori srednjoškolci koji imaju jedan cilj – obrazovati svoje vršnjake. Odlučili smo se na temu simbola mržnje zato što smo shvatili da ljudi ne poznaju dovoljno same simbole te da ih treba zapravo više upoznati sa značenjem samih simbola. Dosta naših vršnjaka je pogledalo ovaj film i sami vršnjaci koji su radili na ovom filmu, mi smo, evo, počevši od nas, promijenili smo samo stajalište i naučili smo dosta o samim simbolima. Zaključili smo da se to treba promijeniti i zato smo to izabrali na kraju za samu temu filma. Naš grad posjetio je i Miro Gavran, jedan od najomiljenijih hrvatskih književnika, koji ističe koliko je bitna uloga pisaca u poticanju ljudi na čitanje, jer, kako sam kaže, ljudi koji čitaju sretniji su. Mislim da je zadatak nas pisaca da se odazovemo na slične ovakve pozive i da pričamo o pisanju, da to približimo čitateljima, da oni vide da pisanje nije nikakav bauk,
da su i pisci normalni ljudi kao i svi ostali. I da ukažem na to da je lijepo čitati. Ljudi koji čitaju su po meni uvijek sretniji, ispunjeniji nego oni koji ne čitaju. Pa više toga čak i znaju. Život im je ispunjeniji prema tome. To treba posvijestiti i tu nekakvu misao treba pustiti u javnost. Književnik se osvrnuo i na Šekspirov opus za koji kaže da se ne bi trebao osuvremenjivati kako bi se sačuvala izvorna poruka djela. Naravno da kroz protok vremena on ne može biti onako svjež kako je bio svojoj publici, ali nikad ne smijemo zaboraviti da on bio iznimno zanimljiv, gotovo pučki pisac, da su u Glob teatru ljudi na nogama gledali njegove predstave, onda znate koliko su te predstave bile zanimljive njegovim suvremenicima, a gledatelji su bili od prosjaka do siromašnih ljudi, nepismenih do trgovaca, plemića i tako dalje. Ako je svima njima bilo zanimljivo ono što se na tim daskama događa, možemo onda reći da su njegove predstave bile kao danas najpopularniji filmovi. Zaprešićka noć knjige ove godine imala je obrazovnu ulogu. Istaknula se važnost čitanja, raspravljalo se o problemu školskog kurikuluma i lektire, učilo se o simbolima mržnje, te su se mladima kroz osuvremenjivanje približili velikani poput Miguela de Cervantesa i Williama Shakespearea.